stvarno kako se naš Andrej srozao. Kako je ishlapio i ostario kraj te žene. Neko se spremao postati sveučilišni profesor, a sinoć se hvalio kako je konačno postao član zemske uprave. On je član uprave, a protopopov predsjednik. Čitav grad govorka smije se i samo on ništa ne zna i ne vidi. I evo, svi su pojurili kad je planuo požar, a on sjedi u svojoj sobi i ne zanima ga ništa. Samo svira na violini. To je strašno. Strašno, ja to više ne mogu. Ja to više ne mogu podnijeti. Kamo je sve otišlo? Gdje je? O Bože moj, sve sam zaboravila. Zaboravila sve, mi se pomiješalo u glavi. Ne znam kako se talijanski kaže prozor ili strop. Sve zaboravljam, svaki dan se više zaboravljam. A život prolazi i više se nikad neće vratiti. Nikad mi nećemo otputovati u Moskvu. Vidim da nećemo otputovati. O, kako sam nesretna. Ne mogu raditi, neću raditi. Dosta mi je, dosta! Bila sam telegrafistica, sada radim u gradskoj upravi. Mrzim, prezirem sve što mi daju raditi. Imam 24 godine, radim već dugo. Mozak mi se isušio, smršala sam, poružnjela, ostarila i ništa. Nikakva zadovoljstva, vrijeme prolazi i stalno ti se čini kao da odlaziš od pravog, prekrasnog života. Odlaziš se dalje i dalje u nekakav bonar. Očajna sam. I sama ne znam kako to da sam još živa. Da se još nisam odjela. Stalno sam očekivala. Kad se preselim u Moskvu, tamo ću upoznati svog pravog. Sanjarila sam o njemu. Voljela ga. Ali, ispostavilo se da je sve to glupost. Samo glupost. Mila moja. Draga moja, preklinjem te. Preselimo se. Ništa nije ljepše na svijetu od Moskve. Otputujmo, Olja! Otputujmo!